U nastavku u studiju pozdravljam političkog analitičara Davora Đenera. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Vaš prvi komentar ovih rezultata, ima li za vas nekih iznenađenja? Čini mi se da je upravo ono što smo očekivali. Možda je malo iznenađenje činjenica da je očito desni spektar u hrvatskoj političkoj areni ojačao u zadnje vrijeme. Nisam očekivao da će dvije desne političke opcije odnijeti više od 50% glasova. Promatramo li izborni rezultat, onda ćemo vidjeti da je u usporedbi sa rezultatom pred 5 godina izborna, uvjetno rečeno, pobjeda u prvom krugu gospodina Milanovića vrlo skromna, jer je pred 5 godina sa zapravo istim tipom političke potpore koju je imao i sada Milanović, bivši predsjednik Josipović izašao sa 38% glasova. Gospodin Milanović nema niti 30%. Čini mi se da ima prilično nepovoljnu ishodišnu poziciju za drugi krug. Ima doduše 50.000 glasova prednosti pred gospođom Grabar-Kitarović, ali bazen iz kojeg on može crpiti dodatne glasove u velikoj mjeri je ograničen. Njemu će prirodno pripasti većina od 70.000 glasova koje su pali za gospođu Daliju Orešković i za gospođu Katarinu Pejović, ali je pitanje koliki udio u bazenu od 450.000 glasova koji su pali za Škoru gospodin Milanović doista može osvojiti. Naime, glasači koji su glasali za gospodina Škoru su u sukobu ne sa gospođom Grabar-Kitarović, nego sa predsjednikom stranke gospodinom Plenkovićem, i oni su protestni glasači u odnosu na Plenkovićevo vodstvo HDZ-a. I znači, jesu li svi Škoreni birači baš ti koji su protiv Plenkovića i protiv HDZ-a pa su zato glasali za Škoru? Naime, nemamo te analize, nemamo podatke, ne možemo znati, ali iz ovakve komunikacije s građanima vidljivo je da dio Škorenih birača, pogotovo ovi mlađi od 30, su za njega glasali čisto zato što im je neko novo lice u politici, iako to zapravo nije, ali njima jest. Uvijek imate efekt novog lica i konačno imate činjenicu da su te opcije koje sad po nekakvom polite requestu, po nekakvoj nekakvom pristojnom političkom govoru nazivamo suverenističkima, uvijek imaju tih negdje 4-6%. Međutim, gospodin Škoro je uhvatio puno više glasača. Glasači koji su za gospodina Škoru glasali kao za novum u političkoj areni će vjerovatno rezignirati. Dio glasača koji su nezadovoljni Plenkovićem će možda u drugom krugu doista protestno glasati za gospodina Milanovića, ali to je vjerojatno relativno mali broj, a većina tog biračkog tijela će se po logici oportunitetnog glasovanja opredijeliti za drugo najbolje rješenje, kako se to obično događa, i meni se čini da tih 50.000 glasova za ostatka gospođa Grabar-Kitarović u drugom krugu vrlo jednostavno može nadoknaditi iz tog bazena od 450.000 glasova. Znači, vi mislite da je Kolinda Grabar-Kitarović favoritkinja u drugom krugu, bez obzira što je jučer ostala druga? Sasvim sigurno, ona je ostala druga sa relativno malim zaostatkom, ako računate da se desno biračko tijelo praktički raspolovilo.
Meni se čini da puno više moramo razmišljati o tome što će se događati u narednom razdoblju u desnom političkom polju. Da moramo razmišljati o tome kako će to jačanje desnice u političkoj areni utjecati na centrističku ili desnocentrističku vladu gospodina Plenkovića, kakav će utjecaj ovih izbornih rezultata biti na unutarstranačke izbore koji su već u svibnju iduće godine u HDZ-u i onda nakon toga na parlamentarne izbore u vjerovatno listopadu ili studenom iduće godine. Pred 5 godina se pokazalo da ujedinjena desnica nije imala dovoljno snage za osvajanje, za uspostavljanje administracije. Čini mi se da će sada pritisak unutar HDZ-a rasti na, na to da se stranka odluči za povratak, uvjetno rečeno, na Karamarkovu paradigmu, paradigmu koaliranja svih desnih političkih opcija. Pitanje mislite li zapravo da je to opcija, s obzirom na to da jučer Škoro, pozvavši se i zahvalivši četvrtini birača koji su mu dali glas, najavio da idući korak su parlamentarni izbori, ali nije mi djelovalo da je tu računao na bilo kakvu koaliciju s HDZ-om, nego kao na neku novu opciju. Meni se čini da oni imaju nekoliko alata, nekoliko željeza u vatri, da računaju na različite opcije. Vi ste čuli da on nije najavio osnivanje vlastite stranke. Pitanje je je li se kao lider te neke koalicije u kojoj su i suverenisti i Most i još neke druge desne stranke, hoće li osnovati svoju stranku, vidjet ćemo. Ali znakovito je da je rekao da je zapravo ovaj rezultat bio referendum protiv vlasti. Dakle, protiv vlade HDZ-a. To je činjenica i za neke ljude unutar HDZ-a je ovo bio referendum protiv gospodina Plenkovića, kojeg sve više optužuju kao uzurpatora stranke. Činjenica je, međutim, da je gospodin Plenković bio sposoban formirati administraciju, a da ovi zagovornici desne političke opcije to nisu bili. U svakom slučaju ulazimo u turbulentno razdoblje za koje ne znamo kako će završiti, a velim, postoji opasnost da Hrvatska izgubi tu pozicioniranost nekakvom evropskom političkom centru koji nam, htjeli to neki priznati ili ne, itekako koristi i donosi dobrobiti. Ova vlada, kao što znate, dobro stoji i unutar Evropske komisije i unutar evropskih institucija, dobro stoji na međunarodnom političkom parteru i a konto toga je riješila neke probleme vanjsko-političke, neki se odvijaju trenutno nama u korist. U slučaju nekakvog ponovnog pokušaja skretanja u tvrdu desnicu, Hrvatska bi sve te prednosti centrističke politike izgubila. Ostaje uvijek mogućnost velike koalicije. Ako Plenković bude u HDZ-u i dalje na čelu. Ako Plenković bude u HDZ-u i ako Milanovića ne bude u SDP-u. Jer vidite, možda bude na Pantovčaku. Pa. Malo je vjerojatno, ali svejedno, ako bude na Pantovčaku, to bi bilo vrlo opasno za gospodina Bernardića, jer bi Milanović sa Pantovčaka nastavio raditi sve ono što je radio u 3 godine nakon što se formalno povukao iz stranke. Dakle, devastirao bi alternativnu politiku koju Bernardić u SDP-u pokušava uspostaviti sa svojim timom. Vi ste
u toku kampanje vidjeli da Bernardićevog tima u Milanovićevoj kampanji de facto nije bilo, a da su svi oni koji su ugrožavali Bernardića i bili od njega poraženi u ovom razdoblju prije izbora za Evropski parlament, koja je velika pobjeda Davora Bernardića, da su ti bili u najužem krugu oko gospodina Milanovića. A kako onda komentirate da je Bernardić jučer ovaj uspjeh u prvom krugu Zorana Milanovića zapravo vidio kao tek prvi korak prema pobjedi na parlamentarnim izborima? To mora izgovoriti. To je nešto što se od njega u tom trenutku očekivalo. On mora podržavati svog formalnog kandidata i svoje stranke. I doista, kada bi unatoč dominaciji desnice danas unutar hrvatske političke arene, bez obzira da li govorimo o desnom centru ili o ovoj desnoj margini političke arene, ako bi u takvim uvjetima lijeva politička opcija ovladala predsjedničkom funkcijom, to bi bilo za njih veliki uspjeh. No, vi ste već rekli da ne vjerujete u tu mogućnost, dakle, ne vjerujete da Zoran Milanović ima neke šanse u drugom krugu. Osvrnimo se na njegov jučerašnji govor. Kako vam je djelovao? Potpuno iznenađujući za njega i očito da je bio pripremljen tako da minimalizira nedostatke koje on kao kandidat nosi. Ništa drugo, ništa bolje od zagovora nekakve koncilijantne politike on nije mogao ponuditi. Međutim, iz političkog iskustva znamo da stoji ona, ja se bavim kinologijom pa ću si uzeti za pravo upotrijebiti poslovicu američku iz kinološke sfere, da starog psa ne možeš učiti novim trikovima. Čovjeka koji se oblikovao kao akter političkih sukoba i podjela u poznim godinama, on je mlađi od mene, ali već prilično kao političar. U 50-ima. Dakle, ne možete očekivati da će mijenjati paradigmu u kojoj je do sada funkcionirao. Ali je upravo to pokušao ovim govorom. To je pokušao. Dakle, jasan govor, kratke rečenice, što baš nije njegov stil. To je zanatski dobro napravljeno. Da. To je bilo zanatski dobro napravljeno. S druge strane, čuli smo komentare i sinoć, evo i danas, da je Kolinda Grabar-Kitarović imala predug govor, da ga je čitala i zapravo da nije poslala neku snažnu poruku osim želje da se obrati Škorinim biračima. To je bilo dovoljno, to je mogla obaviti u nekoliko rečenica. Mene čudi da predsjednica Republike nije iskoristila u ovoj kampanji činjenicu da izlazi iz relativno uspješnog mandata, koji nije polučio nešto važno na domaćoj političkoj areni, ali jest na međunarodnoj. Ona jest konsolidirala odnose sa Sjedinjenim Državama, preživjela je i Hrvatska je preživjela za nju dosta neugodnu tranziciju u američkoj politici, s obzirom da smo mi uvijek imali većinu karata na demokratskoj strani, pa je tako bilo i ovaj puta. S druge strane, lansirala je odličnu političku inicijativu vertikalne integracije Europe, koja čini se zaživjela i živjet će i bez nje, a Hrvatskoj je već donijela i neke konkretne dobrobiti tipa LNG terminala i mogućnosti revitalizacije riječkog i zadarskog prometnog pravca, da nije inzistirala na tim uspjesima i da nije lansirala tu i tamo neku inovativnu
demokršćansku ideju o značenju. Dobro, ona je pokušala isticati to, samo pitanje je koliko spremno, jer je isticala da je Hrvatsku izvukla iz regiona i uvela je u Srednju Europu, Mediteran, što zvuči ipak pomalo smiješno, jer mislim tu smo gdje jesmo, a u Europskoj uniji svakako. Krivo je možda oblikovano, ali činjenica jest da se u razdoblju koje je prethodilo njenom predsjedništvu Hrvatska nije bavila odnosima sa Višegradskom skupinom. Pustite aktualne probleme sa demokratskim standardima u Mađarskoj i Poljskoj. Poljska je velika evropska sila, Mađarska je relevantna zemlja u susjedstvu, Češka i Slovačka su nam silno važne. Mi se u prethodnom razdoblju nismo niti trudili uspostaviti sebe kao nekakav njihov hub prema toplom moru, i Slovenija nam je tu i u političkom i u ekonomskom smislu preotela dio onoga što je Hrvatska s lakoćom mogla postići. Kako onda komentirate kad Zoran Milanović kaže da to neće biti njegovo društvo, upravo kritizirajući izostanak tih demokratskih elemenata u Mađarskoj i Poljskoj, nego sebe vidi sa čelnicima Njemačke, Nizozemske, Skandinavskih zemalja i strateško partnerstvo sa Slovenijom? Strateško partnerstvo sa Slovenijom iz usta premijera u čijem je mandatu izglasano u Saboru sa potpunim konsenzom istupanje iz arbitražnog procesa. Ali on kaže da je to jedan sitan problem, da sve drugo sa Slovenijom je u redu. To bi naoko bio sitan problem kad on u Ljubljani ne bi bio tretiran kao ključan problem. Priča o strateškom partnerstvu sa Slovenijom je jednostavno šuplja, jer slovenski temeljni interes je zaustaviti prometni razvoj Hrvatske i revitalizaciju Riječke i vitalizaciju Zadarske luke, jer onda dolazi u pitanje Kopar. Hrvatska je u mnogo čemu u rivalskim, a ne u partnerskim odnosima sa Slovenijom. Slovenija Hrvatskoj zatvara prostor i u tom što predsjednica Republike naziva regionom, i ja ne vidim, iako znate da sam jako vezan na Sloveniju, ali ne vidim nekakav prostor ozbiljnog širenja suradnje sa Slovenijom u narednom razdoblju. Što se tiče Nizozemske i Njemačke, ja ne vidim nekakvu, on samo tako spomenuo, da nekakvu volju tih država i drugi da s nama da nešto posebno surađuju. A gospodinu Milanoviću bi nakon činjenice da mu gospođa Merkel nije došla niti na pristupanje, na proslavu pristupanja Europskoj uniji, i da smo u vrijeme njegove vlade zbog nesuvislog poteza pokušavanja izigravanja europskih obveza imali praktično blokirane odnose, ja na njegovom mjestu ne bi baš Njemačku previše spominjao. Na kraju, evo, prokomentirajmo i rezultat u inozemstvu. Dakle, Kolinda Grabar-Kitarović je uvjerljivo pobijedila preko 50% glasova u dijaspori, pogotovo u Bosni i Hercegovini. U Bosni i Hercegovini, gdje je to oko 60%. Škoro je dobio 20-30%, Milanović dosta malo, ispod 10%. Pritom se Kolinda Grabar-Kitarović i Zoran Milanović zapravo ne razlikuju previše u svojoj politici prema Bosni i Hercegovini, osim možda retorički. I jedno i drugo zauzimaju se za promjenu izbornog zakona. Promjena izbornog zakona je opće mjesto, s time da se meni čini da je politika gospodina Milanovića
zapravo manje promišljena i riskantnija kad je u pitanju Bosna i Hercegovina nego politika gospođe Grabar-Kitarović. Gospođa Grabar-Kitarović govori o izbornome zakonu zato da bi gospodina Dragana Čovića i njegovo društvo preusmjerila od ideje trećeg entiteta prema koja se u međunarodnoj zajednici smatra nelegitimnom prema razgovoru o nečemu što jest legitimno političko pitanje za hrvatske predstavnike, a od gospodina Milanovića smo čuli jednu strašnu rečenicu, ne sada, ali u prošlosti i jako je pamtimo, a to je rečenica da ako Srbi odu iz Bosne i Hercegovine, pa nećemo valjda Hrvate tamo ostaviti s Bošnjacima. Da, dobro. Uglavnom... To je rečenica nakon koje ja radije ne bih govorio o Milanovićevoj politici. Riječ je o onom čuvenom sastanku sa prosvjednicima iz šatora, je li, koji je sniman. Ma je i o tome, svašta je na tom sastanku bilo rečeno. Takvih rečenica je bilo i prije. Da. Nažalost, mi nemamo predsjednika ponovo koji će kao Stjepan Mesić reći Hrvatima u Bosni i Hercegovini, Sarajevo je vaš glavni grad i tu rješavajte svoje temeljne probleme i te temeljne probleme mnogi rješavaj... će za Mesića reći zapravo da je bio više probošnjački nego prohrvatski u Bosni i Hercegovini, ali to je sad druga tema. Znakovito je da se Milanović i Kolinda Grabar-Kitarović tu bitno ne razlikuju. Bitno se razlikuju. Da? Predsjednica Republike je bliža, možda još škodim time što to kažem, je bliža predsjedniku Mesiću nego što je to Zoran Milanović. Pa evo, sad kad ste to izgovorili, zanimljivo je da je Željko Komšić, kojeg Hrvati u BiH osporavaju kao člana predsjedništva, izjavio u Nacionalu prije 2 mjeseca da bi Zoran Milanović bio opasniji za BiH od Kolinde Grabar-Kitarović. Tu se čini se slažete s njim. Gospodin Komšić je akter koji se posve diskreditirao. Nakon što se diskreditirao među onima koji nisu glasovali za njega, dakle među Hrvatima u Bosni i Hercegovini, diskreditirao se i među onima koji su glasovali za njega. Ali kažem, on je vidio veću opasnost u Milanoviću od aktualne predsjednice. Postoje akteri o kojima se u pristojnom društvu ne razgovara. Gospodin Komšić spada među takve nelegitimne političare. Vidjet ćemo, pred nama su 2 tjedna kampanje, evo malo smo razgovarali i o vanjskoj politici preostalih 2 kandidata. Hvala vam, gospodine Đenero, na gostovanju. Hvala na pozivu.